Evo, došao sam da potporu hrvatskim poljoprivrednicima, našim stočarima i potpora Slavoncima. Slavonija je brana Dalmacije, Dalmacija je brana Slavoniju i ovo što se događa sa hrvatskim selom i ovim trenucima. Svi moramo biti uz hrvatskog seljaka i moramo se izboriti da poljoprivreda bude u Hrvatskoj samo dostatna. Ostali smo isključivo i samo uvoznički lobi koji svoje štete prevode. Toga potpora hrvatskim seljacima.